Poštovani slušatelji, želim vam radosnu ovu večer. Veliki tjedan i naravno da se u nama miješaju različite raspoloženja. Isus iz Nazareta s jedne strane trpi i to je ono što nam tjera ponekima suze na oči, ali svima zapravo sućut i osjećaj nepravde koja se čini njemu, a onda i svim ljudima kad protiv njih idemo činiti zlo. S druge strane, ponos zbog Velikog petka, što Isus tako savršeno prihvatio muku i smrt da za nas umre. Kaže sveti Pavao, ja se ničim drugim ne ponosim osim križem Gospodina našega Isusa Krista. To znači da on smatra da je Isusov križ, njegova smrt zapravo naše vrhunsko dostojanstvo. Da je to ono najviše što smo dobili i da se možemo samo ponositi. On ne govori o žalosti, nego govori o radosti. Zapravo, kad promatramo ovaj tjedan, poštovani slušatelji, Isusa iz Nazareta, onda vidimo da u prvom dijelu Getsemanija ne bio strahovito tužan, žalostan, da se sav tresa od boli i napokon da je čak krvavim znojem se znojio. No onda kada je anđeo ga na neki način utješio, onda kada je otac, dakle, mu progovorio, tada je bio toliko hrabar da je to nevjerojatno. Tada je slobodno išao u smrt. Tada je Petra, jedno sam opomenuo, ne udarati mačem. Tada je ono malhu slugi zacijelio njegovo uho koje je Petar odrezao u bijesu što su navalili na Isusa. Tada se mirno predao svima. I tad je samo rekao da apostolima ne smiju ništa činiti. Njega samo neka uzmu. I toliko dostojanstva, mira, šutnje, sve do zadnjega dok nije rekao, Oče, u tvoje ruke predajem duh svoj. Što to zapravo znači veliki tjedan? No ono što je najvažnije možda u ovom tjednu, a to je osjetiti, to Isus ide umrijeti za tebe. To ti s Isusom umireš. Ali kad kažem umireš, onda ne mislim, poštovani slušatelji, da to ti s Isusom gubiš život. Ne, nego to ti gubiš smrt. Sva ljepota velikog tjedna je da Isus ulazi u tvoju i moju smrt. I da on nju sahranjuje u grob, a on uskrisava iz groba. Da Isus Krist uzima na sebe sve one patnje, sva ona ruganja, pljuvanja, sva ona bičevanja, tuče, silovanja i svako zlo, dakle, koje su nam ljudi zadavali u životu, on mirno to na sebe uzima i kaže, ne boj se, naći ćeš me u svim tim patnjama i znaćeš da ću te ja iz njih izvući živa. Nema ni jedne tvoje boli i muke gdje nećeš naći kako on te unutra čeka. I zato ono što se od nas zapravo traži da naučimo u velikom tjednu, to je prihvaćati bol i muku. Mi obično učimo moliti i moliti da nas Bog oslobodi, a zapravo bi trebalo moliti da nas Bog učini dostojnima, da nas učini sposobnima da možemo podnijeti, nositi i prihvaćati bol i muku. Jer bol i muka je teška samo dok se ne prihvati. Ili drugačije, kad prihvatiš svoj križ, tad je Isus u tome križu i tada ga on nosi i tad više ne osjećaš bol i patnju. Onda kad prihvatiš svoju smrt, tad se događa tvoje uskrsnuće. Mi većinom molimo da bismo što duže živjeli, da bismo bili zdravi, a trebalo bi zapravo reći samo, Bože, daj mi samo snage da izdržim svoju bol, patnju, prehladu, muku, artritis, bolest i konačno smrt. Daj me da joj primim ponos na čela. Zato veliki tjedan i veliki petak jesu s jedne strane, naravno, i vremena kada osjećamo bol i patnju, ali još više možda bijes. Zašto je čovjek tako zločest? Zašto vlastitog Boga ide probosti i ubiti? A s druge strane, osjećamo, gledajući Isusa, kako užasne muke pati. I to nas duboko dira.
našli nas tužnima, žalostima, rasplakali bismo se možda, ili na bilo koji način su osjećali s njime. Ali onda nas podiže opet treće raspoloženje. Ma Isus je to sam htio, on je sam htio ići u smrt. On je sam to izabrao. On je htio očevu volju vršiti. I ulazeći u smrt, on je smrt razorio. Ulazeći u patnju, on je patnje razorio. Ulazeći, dakle, u svu bol, u sva ponižavanja koja se tebi događa, i poštovani slušatelju, on je zapravo tebe oslobodio. I stoga, dakle, kad te ljudi ponižavaju, kad te tuku i kad te nevinoga osuđuju, kad te zahvati bolest, patnja, kad se doživiš bilo kakvu nesreću, bilo kakvu, dakle, bolest u kojoj se osjećaš da si sam, kad osjećaš, dakle, da više niko na tebe ne misli i da niko za tebe ne mari i da zapravo si prepušten na milost i nemilost zlu, ne, tada se samo okreni i znaj, sad je Isus najdublje i najbliže s tobom. Isus je sa patnicima. Zato je to veliki petak i zato je ovo veliki tjedan, snažan. Ljepota zapravo, dakle, tog velikog tjedna je samo u tome da shvatimo da nam Isus rekao, kod ko hoće biti moj učenik, neka svaki dan uzima svoj križ i neka ide za mnom. Nije rekao, kod ko hoće biti moj učenik, neka me moli da mu oduzim njegov križ, onda neka ide za mnom. Ne, jer ako ti ne uzmeš svoj križ, kako ćeš ga predati Isusu? I kako će on te osloboditi od križa ako ga ti ne nosiš? Križevi su zapravo blagoslov. I kad ti prihvatiš križ, tad si pobjedio i đavla i grijeh, tad đavo plače, a ti se veseliš. Ti se tada ne bojiš. Jer kad se bojiš smrti, kad se bojiš bilo kakve patnje, tada đavo zapravo uživa i smije se i izruguje ti se. To znači natjerao te u strah. To znači on ti želi reći, vidiš da tvoj Bog ti ne može pomoći, prema tome okreni se na moju stranu. Naprotiv, kad ti prihvatiš križ, kad mu rekaš, ma udari kako hoćeš, ali ja se ne bojim, jer Bog je sa mnom, tada zlo gubi i tada dobro zauvijek pobjeđuje. Zato je ovo veliki tjedan dramatski, zapravo dramatsko vrijeme našeg života. To nije samo podsjećanje na ono što se dogodilo Isusu, one poštovani slušatelji, to je ono što se sada nama događa. Međutim, ako i to prihvatimo, da je nemoguće biti pošten i čestit narod ako te drugi ne napadaju. I nemoguće je rasti u vjeri i rasti u slobodi, prijatelje dragi, ako nas niko ne napada. Jer ako nas zlo napada, to je za nas samo čast. Ako nam, dakle, nepravedno nas sude, to je za nas čast. I ako nas oni koji su nepravedni politički sude, mi samo se možemo ponositi. Znači da vrijedimo. Znači da smo im važni. Ili nas se boje. Prema tome, dakle, svi ovi osjećaji su nam strahovito potrebni ovih dana kako bismo doživjeli veliki petak kao slobodu, a ne kao ropstvo. Isus se nije opirao velikom petku i smrti. Ne, njega nije neko prisilo da to mora raditi. Njega nisu gurali, udarali, šibali i pljuvali po njemu a on, da se on opirao. Ne. On je rekao, samo činite. A ćemo vidjeti ko će ispasti pobjednik. I govorio ženama, ne plačite za mnom. Ne. Nije tuga što ja ovako patim. Tuga je što ste vi, što su vaša djeca toliko zločesta da mogu i Boga ubiti. Tuga je o tome što vi jedni druge tako bičujete, izrugujete se. I na bilo koji način nasilje činite jednom drugom. To je tuga. Nad tim plačite, ne nada mnom. Budete ponosi što ja, prvi čovjek čovječanstva, vrhunski čovjek čovječanstva, idem ponos na čela noseći križ. I znam da nosim uskrsnuće u tome križu. Poštovani prijatelji i poštovani slušatelji, ako ne umreš, kako ćeš uskrsnuti? I ako ne prihvatiš patnju, kako ćeš iz nje izići? Iako ne prihvatiš svoju smrt, kako ćeš osloboditi smrti? Zašto Isus kaže, ako se tko ne odreče svega pre vlastitog života, ne može biti moj učenik. A ako se odreče, stostruko će primiti već na ovom svijetu i na drugom život vječni. Zašto to pravilo ne prihvatimo već jedan puta? Zato bilo bi dobro da ovaj tjedan, dok promatramo obrede prekrasne i slušamo pjesme i molitve ovih dana,
da upravimo pogled prema tom Isusu, da se zagledamo u njega i da znamo, pa tu je moj spas. Možda je već jedan puta vrijeme da prihvatimo ono što on kaže. Daj, odrecite se svega, prijatelji. Jer ako ovdje na zemlji se vežete uz bilo šta, vi se vezali uz zlo i zloga. I tada vam je sve važno i tada ćete ubijati ni druge da biste imali malo više u banci, da biste imali malo više kruha kod kuće, malo povećali penziju. Postat ćete zločesti. E tek kad ste slobodni od svega, kad ste umrli u ovom svijetu, jer ovaj svijet se ne može zadržati, u njemu se ne živi, u njemu se samo pati, u njemu je kušnja, u njemu se samo vidi tko si i kakav si, jesi li dostojan onoga života koji te čeka i koji ulaziš. I znaj kome si povjerovao. Neka se to danas širi u našim srcima i neka nam ovi dani, sutra velika srijeda, onda osobito veliki četvrtak, petak, subota, a onda veličanstveni Uskrs, neka nam donesu jedan novi život, jedan novi mentalitet, nov duh neka uđe u nas. Neka jednostavno riječ Evanđelja bude u nama svetinja. Neka Isus iz Nazareta bude živ u nama. Susretnimo se s njime, zagledajmo se, neprestano se zagledajmo u njegov pogled, u njegove oču, u njegovo lice. O kako nas voli. Ove prve misli koje smo izgovorili u prvom dijelu naše emisije o velikom tjednu, o Isusu iz Nazareta, o nama, oni nas vode upravo do naše postaje o kojoj govorimo neprestano ovim emisijama, a to je hagioterapija. Hagioterapija zapravo je ljubav prema čovjeku, patniku. Hagioterapija je sućut prema onome koji je nevino možda optužen, čija savjest boli i peče, koji je ponižen u svome dostojanstvu. Onome koji ne vidi smisao, želi se ubiti, onaj koji je depresivan ili je postao agresivan i drugima ne nosi zlo. Možda svoj brak uništava, možda uništava svoje odnose prema ljudima, međuljudske odnose, možda ni sposoban uopće raditi. Toliko je bolestan, slab i treba pomoć. Tako da zapravo u hagioterapiji dodirujemo ono što Isus Krist, patnik, i koji želi uskrsnuti. Svaki hagio pacijent koji nam dolazi je čovjek koji je udaren zlom i koji zbog toga ne vidi smisla i koji traži samo jedno, komadić tople ljubavi. I ono što hagio pacijentu je zapravo kao veličanstvena i strašna čežnja, to je da vidi u očima hagio asistenta sućut, a sućut je ljubav. Da vidi u njemu veliko, veliko otvoreno srce koje je spremno ne pitati koliko dugo će to biti i ne pitati da li sam umoran, nego samo ti pomoći, biti za tebe tu. Hagioterapija je zapravo neka vrsta dodirivanja velikog petka svakog čovjeka. I ako se sjetimo da se Isus Krist povezao, kako kaže koncil, sa svakim čovjekom ljudske povijesti, i ako osobito znamo da su patnici Isusovi najdraži prijatelji, da su oni njegova mala braća, onda ćemo shvatiti da dodirujući i prihvaćajući hagio pacijenta, mi zapravo dodirujemo Isusa Krista i da je svaki hagio pacijent na neki način tabernakul koji dolazi k tebi i moli za pomoć. Patnik je sav upućen na tebe. Sjetimo se, malo dijete ne može sebi ništa pomoći. Iako majke nema koje će mu pokazati sućutnu ljubav i koja će ga zbrinuti i dati mu i za jelo i za odijelo, sve se sve da može živjeti, da može mirno odspavati i rasti, onda će to dijete umrijeti. I sjeti se zapravo da hagio asistent je zapravo majka i hagio pacijent očekuje takvu majku sućutnu koja će mu pomoći da on izraste iz one patnje, iz one nemoći, iz onoga u što je upao, da mu obriše suze, da mu pomiluje njegove obraze i osobi da mu dotakne njegovu dušu i da mu rekne koliko ga voli. Ne samo zato što u njemu vidi Isusa Krista, nego zato što je on prijatelj i maljeni brat Isusa iz Nazareta. I zato što je patnik i zato što je čovjek. Zapravo, najveća čast u našem životu je smjeti pomoći patniku.
Ako me pitate što je najvažnije u životu, onda bih rekao samo to da nekom obrišeš koju suzu, da nekom zaviješ ranu, da nekome rekneš toplu riječ, da nekome kažeš da može uskrsnuti iz svoje nemoći, iz svoje bolesti, bilo fizičke, bilo psihičke, bilo duhovne, da mu kažeš da je sve moguće onome koji vjeruje. I da svakog pacijenta na taj način pomiluješ, a to znači pomilovati, osloboditi ga krivice, da se ne boji svojih grijeha, da se ne boji svojih vezanosti, da se ne boji što je upao u ovisnosti i tak, na takav način izgubio slobodu. Ne, nego da zna da će doživjeti kod tebe milosrđe, sućutnu ljubav i dobrotu. Prema tome, dakle, ono što je hagioterapija, to je zapravo odgovor na Isusovu potrebu da imamo milosrđe jedni za druge. Milosrđe je milo, a ne žrtva. Poznavanje Boga, ne paljenice.